Trač, kleveta, ogovaranje, iznošenje neistine postale su svakodnevnica današnjeg života. Kad ljudi nemaju nikakav razlog da nešto dobro, plemenito i pozitivno kažu o sebi, tad ponižavaju druge, misleći da će na taj način postati veliki. Zapravo je to najobičnija zabluda i jadni su u takvom pokušaju. Često da bi skrili svoju sramotu, sramotno pričaju o drugom i naravno, pritom izmišljaju, uveličavaju razno razne neistine. I kada ih se stjera u kut, tada se ponašaju kao da nisu učinili ništa loše. To ćemo najbolje opisati kroz jednu poučnu priču. Živjela je jedna žena kojoj je najveća i jedina duševna hrana bila ogovaranje i tračanje drugih. Nije imala milosti ni savjesti. Zataškavala bi tuđe lijepo, nastojeći u sve unijeti negativnost. Živjela je u vlastitom smradu svojih pokvarenih iluzija. Vremenom je izgubila sve prijatelje, čak se nitko ni u prolazu nije htio rukovati sa njom. Znali su da će ih pokušati zatrovati svojim lažima i tračevima. Jednog dana je odlučila napraviti promjenu u svom životu i priupitati mudre ljude da joj kažu šta je tako ružno i loše u ogovaranju i tračanju i u tome što ona malo izvrne činjenice jer je to za nju samo razonoda. Tada joj mudri čovjek reče, napiši na papir sve svoje želje i dođi sutra. Sve ću ih ispuniti, bez obzira o čemu se radi. Ako uspiješ napraviti samo jednu stvar, ujedno ćeš tako shvatiti štetnost trača i klevete. Žena ga u čudu pogleda i zamisli se tražeći poveznicu u tome, ali odluči tako učiniti. Vrati se sutra sa podužim spiskom i preda ga mudrom čovjeku. On joj na to reče, na povratku ka kući, usitni na sitne papiriće ovaj list papira sa željama i baca ih putem do kuće. I sutra dođi opet, ali na putu ka meni pokupi sve papiriće koje si pobacala. Skupi ih ponovno u cjelinu i dođi. Tada ću pročitati i ispuniti što god je u pitanju. Ne razmišljajući žena krene. Sutra se ta žena pojavila kod mudrog čovjeka praznih ruku. Kad ju je upitao gdje je papir sa listom želja, te zašto ga nije donijela kako bi joj ispunio sve želje, ona sva izbezumljena reče, nemam niti jedan papirić. Prvo je zapuhao vjetar, pa ih je nekolicinu raznio po cijelom mjestu. Potom je počela kiša i ljudi su ih gazili blatnjavim cipelama. Jutros ništa od toga lijepog napisanog nije ostalo da bih mogla donijeti. Mudri čovjek joj reče, isto je tako sa tračem i klevetom koju ti širiš, umjesto vjetra. Ljudi ga raznesu, te uprljaju zlim jezikom, umjesto blatnjavih cipela. Šteta koju ste nekom učinili zlim jezikom, klevetom i tračem, raširila se na sve strane i ne može se popraviti. Baš kao komadiće papira isjeckanog na komanče i bačenog da ga vjetar raznese. Poruka, ne širite laž i klevetu, ni o kome i ni o čemu. Sve se to jednom vrati na naplatu. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkajte ga, podijelite na društvenim mrežama, a svoje mišljenje napišite u komentarima.